Naravno, jako je važno da malo proanaliziramo tu brojku i sve brojke koje stoje iza toga, malo detaljnije. Pa ću onda krenuti od same dekompozicije strukture BDP-a. Dakle, najviše stope rasta, odnosno najveći doprinos ovom rastu je došao od strane rasta osobne potrošnje. Ona je porasla preko 18%, 18,4%, te izvoza roba usluga koja je porastao za preko 40%. Stabilan rast je ostvarila i državna potrošnja, negdje oko 4%, investicije, na što uvijek stvaramo na neki način posebni naglasak, te isto tako uvoz roba i usluga nešto preko 30%. Ja bih ove brojke usporedio i sa brojkama, mislim, vi naravno ste u komunikaciji sa vodećim analitičarima, mislim da su evo i ovaj puta pokazali da rade vrlo kvalitetan posao i njihove procjene su manje više koincidirano se odgovaraju ovoj brojci koje je Državni zavod za statistiku upravo objavio. Mi u Vladi, u Ministarstvu financija ne izlazimo prije samih objava sa tromjesečnim procjenama i projekcijama, ali ono zadnje što smo izašli je bilo u programu konvergencije stopa rasta na godišnjoj razini od 5%. I mogu vam reći da za drugo tromjesečje naša predviđanja u toj stopi su bila niža od ovoga koje su ostvarili. Dakle, ostvareni rast je viši od onoga što smo očekivali. Naša očekivanja su bila negdje oko, znači kad smo radili program konvergencije, govorimo o četvrtom mjesecu ove godine, tada su očekivanja za drugo tromjesečje bila negdje oko 12% rast, a evo vidimo da je rast ostvaren od nešto preko 16,1%. Sa proizvodne strane, praktički sve komponente u drugom tromjesečju bilježe rast, i trgovina na malo, i prerađivačka industrija, i građevinarstvo, i turizam, dakle sve djelatnosti, ali isto tako treba spomenuti i reći naravno da kada uzmemo tu brojku da ne smijemo zanemariti činjenicu da se radi i o značajnom baznom efektu, jer je u istom tromjesečju prošle godine, drugom tromjesečju prošle godine uslijed zaključavanja gospodarstva prije svega, ostvaren isto tako rekordan pad BDP-a u nešto preko 14%. Hrvatska sa ovom stopom rasta u usporedbi sa zemljama članicama EU nemamo još podatke za svih 27, ali imamo za, mislim, 19 i to je peti po visini rast. Uz bok smo sa Španjolskom, Francuskom, Mađarskom, Italijom, što znači da smo evo, među vodećim uz Mađarsku zemljama srednje i istočne Europe. Ali isto tako ne bih zanemario niti podatak koji je također danas objavljen da je rast, odnosno kretanje BDP-a u drugom tromjesečju u odnosu na prvo tromjesečje gotovo nepromijenjeno, odnosno čak i blagi minus od 0,2%. To samo između ostaloga svima nama daje dodatno, naravno, kao ovoga imperativ da se BDP, bez obzira na ovako visoku, rekordno visoku stopu rasta, i dalje naravno treba biti u fokusu našeg interesa, dakle gospodarski oporavak i rast, prije svega fokus na, naravno, zapošljavanje.